do Splita. Frano, u Splitu šušur, procesija jučer, dan zaštitnika grada. Branko, nisi baš do kasno u noć slavio? Pa, stari ljudi idu ranije. Kako mi kažemo, leći da bi jutro bili orni za posao, tako sam ja sinoć učinio. No, kad govorimo o fešti Svetoga Duje, vidjeli smo nekoliko kadrova u našim vijestima, ali zanimljivo je dodati kako su tombolu od 20.000 kuna podijelila djeca, dakle njih troje dobilo je ovogodišnju tombolu, svak dakle po nešto manje od 7.000 kuna odnio je kući ili nije odnio kući, to još ne znamo. A mi se, poštovani gledatelji, javljamo iz Stobrečke vale, u našoj blizini je ušće rijeke Žrnovnice. Lijepo je, dakle, na ovom mjestu, iza mene možete vidjeti jedan predivni prostor Stobreča, iza mojih leđa je i veliki autokamp, zanimljivo mjesto s kojeg ćemo se ovoga ljeta nesumnjivo javljati više puta. No, stižu nam i zanimljive informacije s otoka Hvara, naime, jučer je i Hvar i Vis posjetio predsjednik Ivo Josipović, pozvali su ga u starome gradu na otoku u Hvaru prije nekog vremena i u ministarstvo tuđih poslova, dakle riječ je o grupi osebujnih građana koji imaju dakle vlastito ministarstvo. Kažu u ministarstvu tuđih poslova ljuti su jer ih predsjednik nije posjetio. Pogledajmo što kažu. Hvar je za pet, a i vi ste za pet. Hvala. Iskoristio sam priliku što sam u Splitu i što idem poslije na Vis da i sam iskusim kako je to s kopna na otoke i natrag. I zaista evo sad u razgovoru ovdje sam čuo koji su problemi, čuo sam naravno i sve ono dobro što je ovdje napravljeno, pa evo ta prometna povezanost je jedan od važnijih problema, isto tako i kao zdravstvena zaštita. I to je jedna od zadaća ne samo za ovdašnju vlast, nego i za županijsku i za državnu da se ti problemi riješe. Eto, obećanja stižu put otočana, a mi ćemo, poštovani gledatelji, s ovog mjesta za otprilike sat vremena pravo na Mosor, idemo u Zvjezdano selo i ispričat ćemo jednu zanimljivu astronomsku priču. Lijep pozdrav. Dobre ljude, jedan od njih je, nije radio na Radiju 101 do duše, ali je naš Branko Dobrota. Ali se vinuo ka zvijezdama. Tako je, s Mosora. Dobro jutro, Branko. Dobro jutro, lijep pozdrav. Evo, mi smo na 700 metara nadmorske visine u Zvjezdanom selu Mosor, koje djeluje u sklopu zajednice tehničke kulture grada Splita. Došli smo saznati zapravo što rade mladi zvjezdoljupci, možemo i tako nazvati. Pored mene je Stela, koja je i već dobila priznanje na jednom vrijednom i važnom takmičenju. O čemu se radi? O državnom natjecanju iz astronomije. Ove godine sam osvojila prvo mjesto. Natječem se već 4 godine. Da. I tu okupe sve mlade zvjezdoljupke iz cijele Hrvatske. Što radiš na Zvjezdanom selu i koliko često zapravo dolaziš na ovo lijepo mjesto? Dolazim otprilike jedanput mjesečno, kako stignem s obzirom na školske obaveze. Uh-huh. A dolazim najprije da se odmaknem od gradske vreve kako bi promatrala ovdje gdje je i svjetlosno zagađenje mnogo manje. Uh-huh. I kako bi lakše obavljala astronomska promatranja. Stela, hvala ti lijepa, a mi idemo do Tonija. Toni je također važan zato što je sudjelovao isto tako na takmičenju, ali je vrlo često upravo tu na Zvjezdanom selu. Što te, Toni, privlači tako na... Pa ono, kako sam bio malo, to mi je bilo nešto zanimljivo, nešto apstraktno, te zvijezde koje su daleko. Kako sam odrastao, gledao sam te dokumentarce i onda sam saznao od ove godine, to jest od prošle godine, da ima jedna udruga u Splitu, zainteresiralo me. Sada sam aktivni član Zvjezdanog sela Mosor i ovdje je stvarno ono fascinantno, ekipa bude dobra, atmosfera bude ugodna, a i lijepo sam magnet, kao što je Stela, lijepo sam magnet od grada, kao što je Stela rekla. Bravo. Sve, cijelu priču zapravo vodi Zoran Knez. Zorane, kažu da ste vi jedan od najboljih poznavatelja neba iznad Splita, to točno? A dobro, to je sad malo pretjerano, ipak trudim se biti u toku, naravno pratim novosti iz svijeta astronomije, toga ima sad u izobilju zadnjih 20-25 godina. Astronomija doživljava veliki bum. Mm-hmm. I veliki mislim, interes među mladima je sad porastao. Da.
Evo pitanje za naše gledatelje, važno, s ove pozicije iz Zvjezdanog sela Mosoru, koji se otoci vide? Možete nam i pokazati, dakle, sve redom. Pa vidi se da kako Brač, ovdje najbliže, Šolta, u pozadini se nazire Hvar, Vis, naravno, ali kada je vedro, kada se bila dobra vidljivost, naziru se čak i Svetac i Jabuka, pardon, a uz određene uvjete, kada je poseban tlak zraka i vlažnost, može se vidjeti čak i Italija. Da, pogledamo do Italije. Dakle, hvala lijepa, Zorane. Poštovani gledatelji, možda će Hrvatska televizija upravo sa Zvjezdanog sela na Mosoru jednog lijepog dana pripremiti emisiju Zvijezde pjevaju, plešu, što već. Lijep pozdrav.